Sinoć nisam sanjao ni belog slona, ni 200 miliona dolara u kešu. Ali jesam vidio, i to stvarno, jednu, ako Bog da, vrlo skoro, šampionsku ekipu ženskog odbojkaškog kluba Gračanica. Naime, kako bi u ženskom odbojkaškom klubu Gračanica, najuspješnijem ženskom sportskom kolektivu u Gračanici, što spremnije dočekali vrijeme smjene generacija, u školu odbojke se upisali više od 150 djevojčica. Sa djevojčicama rade tri djevojke koje su također na sličan način počele igrati odbojku i izrasle u izuzetno kvalitetne igračice. Sanja Hasanbašić, Azema Letić i Emina Jukan, iako u aktivnom igranju odbojke nisu ni izbliza kazale svoju zadnju, kao treneri svoje bogato iskustvo prenose na djevojčice. Ovo je bio naš san da jednog dana najmlađim djevojčicama pomognemo da zavole odbojku kao što smo je i mi zavolile nekad davno, govore gotovo uglas Sanja, Azema i Emina. Prije svega da vam se zahvalim što ste došli večeras ovdje i što ste omogućili drugima da vide jel, ovu mladost u dvorani ovdje. Za mene je veoma poseban jel, osjećaj trenirati ovako male djevojčice, s obzirom da sam i ja jako mala, kao što ste već rekli, započela u ovom klubu sa treninzima. Prošle godine moram reći da smo počeli, imali smo u ovom periodu, prošle znači godine, negdje oko, u stvari pretprošla, jel sad dođe, oko 10 djevojčica, danas ih brojimo negdje oko 75, što je za nas veoma veliki uspjeh, kao što možete vidjeti. Sve se družimo, zabavljamo se, puno osmijeha, puno sreće, puno ljubavi, tako da evo ovom prilikom želim da pozovem i druge, svi oni koji su jel zainteresovani, da su dobro došli u ovaj klub, sve djevojčice, mi jel praktikujemo od 1. do 9. razreda osnovne škole, s obzirom je to neki jel možda period kad one mogu da napreduju, da nešto nauče. U sportu ne samo da se učimo igrati odbojku, učimo se dosta toga. Ovo je najljepša slika koju svaki sportista i ljubitelj sporta želi vidjeti. Sportska dvorana, igralište, prepuno djece koja dječije iskreno i razigrano žele otkriti jedan novi svijet. Ovaj osjećaj se ne može tek tako lako opisati. Uvijek mi je bila želja prije svega da budem među boljim igračicama u svom klubu i naravno da budem onaj trener mlađoj kategoriji. Nama je odbojka pomogla da sazrije, da se ostvari, da se školuje. Moja je želja da ove djevojčice dovedem u sami vrh, da prenesem svo svoje znanje svi ovi godina koje sam ja stekla u ovom ženskom odbojkaškom klubu i nadam se da će ipak odbojka doći na sami vrh gdje je mjesto. Emina Jukan uz odbojku je završila pravni fakultet i to kao zlatni student. Uzor je bila svojim suigračicama, uzor je i ovim djevojčicama. Pa ovo je zaista za mene jedan predivan osjećaj. Ono što mogu da kažem i još više sam ponosna i sretna upravo jer djevojčice imaju takvo mišljenje. Za mene je odbojka od uvijek bila jedan od najljepših sportova i dan danas sam u tom i nadam se ako Bog da ću ostati još nadalje. Ovdje i prije svega učimo jednim pozitivnim društvenim navikama, razvijamo jedan zdrav i pozitivan način razmišljanja. Tako da se nadam i zaista sam sretna zbog velikog odaziva djevojčice, ako Bog da to bude još više. Ibrahim Žunić, sve u ženskom odbojkaškom klubu Gračanica. Svake sezone kaže da mu je zadnja u klubu, ali svaki puta ostane i uvijek iznova bude ta energija koja pokreće većinu aktivnosti u klubu. Ibrahim kaže, ovako puna sala djevojčica koje su došle da uče odbojku za mene je najveća nagrada. Ko će ostaviti ovu djecu? Ko im ne bi pomogao da u odbojci pronađu jedno novo zadovoljstvo, govori predsjednik kluba Ibrahim Žunić.